Sledujúca točka, Poskočica, Linđo. Cijelom okolicom Dubrovnika pleše se veselo kolo, takozvanim Linđom, uz posebni instrument lijevica, kojeg nalazimo samo u tom području. Po sviraču se nazvano ovo kolo Linđo. U svirača kolovođa vodi kolo. Okolina Dubrovnika ima raznih nošnja kao konavonske iz župe itd. Ove posebne karakteristike Linđa su proizašle kako je Dubrovnik uvijek bio samostalan grad, nikad okupiran. To je izraženo i u plesovima. A sad